A na Veliki petak u crkvi Svetih Filipa i Jakova svečano je predstavljen i blagoslovljen novi križni put. Autor postaja postavljenih u Vukovaru je akademski slikar Zlatan Vrkljan, a slike objedinjuju patnju Isusa s patnjom Vukovara. Simbolični je ovo završetak radova obnove u crkvi koja je bila uništena i pokradena u Domovinskom ratu. Inicijatorica projekta je Ankica Mamić, a uključili su se brojni donatori. Novi križni put blagoslovio je fra Ilija Vrdoljak, provincijalni ministar Hrvatske Franjevačke provincije Svetih Čirila i Metoda. Obnova vanjskog dijela u ratu uništene crkve Svetih Filipa i Jakova završena je 2000. godine, dok je obnova unutrašnjosti započela 2008. godine. Križni put koji je tu crkvu krasio desetljećima u ratu je nestao. Naša Vukovarska crkva je velikim dijelom obnovljena, ona je posvećena. Križni put koji smo do sada imali je bio maleni, morali smo načiniti novi križni put, a onaj posljednji križni put koji je bio u našoj crkvi postavljen 1911. godine je jednostavno nestao. Novi suvremeni križni put koji je danas svečano predstavljen izradio je likovni umjetnik Zlatan Vrkljan. U svom dijelu spojio je Isusovu muku s patnjama Vukovara 1991. godine. Tako i prve postaje križnog puta pokazuju vojnike i naoružanje. Vojnike, koplja, štitove, vidjet ćemo svu silu koja je u tami, a Isus je taj koji ide od postaje do postaje, on je uvijek na svjetlu jer se za njega brine Bog. Evo u tome gledamo naše Vukovarce koji su bili okruženi, koji su imali neprijatelja sa velikim silnim naoružanjem. Koji su se kao Isus u najgorim patnjama mogli osloniti jedino na Boga. Fra Jagodić ističe da postajama dominira plava boja, boja Vukovara. Novi križni put blagoslovio je i predvodio molitvu provincijalni ministar Hrvatske Franjevačke provincije Svetih Čirila i Metoda fra Ilija Vrdoljak. Projekt je inicirala Ankica Mamić, organizirana je akcija prikupljanja sredstava, a u provedbu su se uključili brojni donatori. Ja sam jako ponosna i vrlo sam uzbuđena u ovako teška vremena. To je bio vrlo zahtjevan projekt, to je jako puno novaca i međutim ja smatram da Vukovar to zaslužuje. Blagoslovu i molitvi križnog puta nazočili su brojni Vukovarci, a s obzirom da je izričaj umjetnika suvremeni, odnosno moderniji no što su očekivali, mišljenje oko samog izgleda su podijeljena, nekima se svidjelo. Pa lijep je, eto, Bogu hvala dragom za milost koju nam je dao da smo dobili nešto novo i modernije, ali uvijek ta crkva dio nas, našeg djetinjstva i našeg života i evo, sretni smo da smo u svom svetom hramu. Super! No neki ipak više vole stari stil. Malo je premoderan za moj ukus. Lijep je za mlad, ali mi stari ipak nekako više cijenimo ono staro. Za mene nije dobro. Bilo bi ljepše da je ono u starom stilu, kako je nekad bilo. No kako se o ukusima ne raspravlja, ono što ostaje jeste dar ljudi koji su i na ovaj način pokazali da Vukovar u njihovu srcu ima posebno mjesto.